Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav. Gledate emisiju Za kormilom u kojoj ćemo o općini Križ razgovarati s načelnikom Markom Magdićem. Dobar vam dan i dobro mi došli. Hvala lijepo, dobar dan vama i gledateljima Mreže TV. Iako smo još uvijek relativno u novoj godini, tek je drugi mjesec, pa onda predlažem za početak da se osvrnemo na investicije u 2019. godini. Kako ste zadovoljni učinjenim? Pa možemo biti zadovoljni ako govorimo o brojkama, onda bih rekao da otprilike preko 70% stvari koje su bile u projekciji, koje su bile planirane, su izvršene. Ovdje bih to podijelio u dva segmenta. Ono što je najbliže građanima općine Križ, to su investicije, dakle i projekti komunalne infrastrukture, dakle svi oni zahvati koji podrazumijevaju izvođenje u građevini i onaj kontinuitet u programima koje planiramo svake godine, dakle to su poljoprivreda, to je sport, udruge civilnog sektora, dakle vatrogastvo i sve ostale koje djeluju na području općine Križ. Nešto što ova izvršna vlast na neki način dakle potiče u našoj lokalnoj samoupravi, ali i onaj dio programa koji smo dužni prema zakonu i uredbama provoditi na području naše lokalne samouprave. Ako govorimo o komunalnoj infrastrukturi, projektima što je na neki način najbliže građanima, jer to je, reći ću, mjerodavno ili relevantno kako vas građani ocjenjuju, onda mogu reći da smo u krajem 2018. odnosno početak 2019. pa sve do kraja prošle godine dakle odradili projekata investicija u vrijednosti 2,5 milijuna kuna. Dakle, govorimo o komunalnoj infrastrukturi, bilo je asfaltiranje nekih nerazvrstanih cesta, bilo je zahvate na uređenju domova kulture, bilo je uređenje sportske infrastrukture, dakle novo igralište, zatim dječje igralište u naselju Novoselec, zahvati po društvenim vatrogasnim domovima diljem naselja u općini Križ i dakle sve skupa sumirano 2,5 milijuna kuna, za što smo ostvarili i neke potpore i od Zagrebačke županije i od Ministarstva kulture i od nekih drugih relevantnih i mjerodavnih tijela koji raspisuju javne pozive i natječaje i na taj način su nam olakšali dakle kroz sufinanciranje realizaciju tih projekata. Osim toga, dakle, su ovi programi o kojima pričamo, recimo poljoprivreda koja je, reći ću, bila hit ili trend prošle godine, shodno potrebama OPG-ova poljoprivrednika, možemo reći da smo po prvi puta izdvojili značajna sredstva za poljoprivredu. Kad govorimo značajna, to znači preko 700.000 kuna gdje su se naši poljoprivrednici javljali na javne pozive za ostvarenje potpore, odnosno subvencije za razne programe, znači za nabavku repromaterijala, za nabavku opreme i mehanizacije i samim time smo na sredstva koje namjenski uprihodujemo vratili na taj način i više nego što je zakonska obveza u segment dakle poljoprivrede gdje smo omogućili da se razvija ta djelatnost na području općine Križ. Shodno tome imam potrebu reći da smo bili aktivni po pitanju europskih fondova. Dakle, za dječji vrtić smo ostvarili potporu od mjere 741, gotovo 6 milijuna kuna. Nadalje, projekt izgradnje tržnice na malo sa popratnom infrastrukturom u centru Križa, dakle projekt vrijedan oko 300.000 kuna. U suradnji i partnerstvu sa gradom Ivanić, gradom i općinom Kloštar Ivanić, dakle projekt Zaželi za zapošljavanje žena od 50 plus godina. Projekt Wi-Fi for EU, znači širokopojasni internet koji je još uvijek u fazi implementacije. Na neki način jedan dio tih točaka smo pokrili i mogu reći, evo, što se tiče dakle i europskih fondova, ali i ovih viših potpornih institucija, kada zbrojimo ono koliko smo potpora dobili, u kumulativu to ispada gotovo 10 milijuna kuna. Tako da su to značajna sredstva koje smo uspjeli negdje prijaviti i sredstva i za projekte koje nam je odobreno, a samim time smo rasteretili općinski proračun što nam omogućava da se ta sredstva dakle uložimo u neke druge projekte. Moramo se odmah dotaknuti vrtića, vrijedna investicija 6 milijuna kuna. Izgradnja bi trebala početi ove godine, ali tako? Da. Mi smo sa dječjim vrtićem zapeli, odnosno započeli izgradnju još i prije. Nažalost, doveli smo se u probleme sa izgradnjom tog dječjeg vrtića. Radi se o tome da jednostavno nismo našli, nisu ispoštovane sve one ugovorne obveze koje smo potpisali sa izvođačem radova na način da
dakle izvođači radova pomalo neodgovorno prionu u tom poslu i sad smo se doveli u situaciju, dakle da nas sredstva iz Europe na neki način čekaju. Raskinuli smo ugovor i čekamo novu javnu nabavu koja bi trebali kroz idućih nekoliko tjedana izaći van, gdje tražimo novog izvođača radova jer smo na neki način dovedeni, sad slobodno mogu reći, u situaciju gdje smo bili ocjenjivani za preko 2 milijuna kuna iznos koji su oni imali potraživanje mimo ugovorenog iznosa. Ja kao odgovorna osoba definitivno ne mogu niti zakonsko niti moralno pristati na nešto takvo i bili smo primorani, dakle, raskinuti s njima ugovor i sad tražimo kroz novu javnu nabavu novog izvođača radova. Inače, vrtić je trebao koštati 8,8 milijuna kuna, 6 milijuna je samo potpora iz Europske unije. Vidjet ćemo šta će nam ta nova javna nabava donijeti. Ja i dalje se držim obećanja da će krajem ove godine, eventualno početkom iduće godine, u Križu biti novi objekat predškolskog odgoja. Za koliko je to djece namijenjeno, odnosno za koliko skupina? Ukupno 150 djece, dakle vrtić koji ima skoro 1400 kvadrata sa polivalentnom dvoranom i dakle on bi trebao biti opremljen i izgrađen u skladu sa svim pedagoškim standardima. Moramo se osvrnuti na proračun ove godine, koliko on iznosi i na što namiravate potrošiti najveći iznos sredstava? Dakle, proračun izglasan tijekom prošle godine na posljednjoj sjednici vijeća je izglasan u iznosu 43,5 milijuna kuna. To je projekcija jasno prihoda i rashoda i proračun je temeljni dokument bez koje ne možemo provoditi nikakve aktivnosti niti investicije. On, imam potrebu reći, dosta realan, dakle ima puno stavaka, planova i tako dalje, a planirati se mora i dakle proračun kao temeljni dokument mora sadržavati sve one stavke koje mislite provoditi ako ih mislite u dogledno vrijeme izvršavati. Iznos proračuna je dosta realan, nije napuhan, to uvijek imam potrebu reći. On se temelji dakle i na našoj projekciji kako se proračun puni i ovom što sam rekao, dakle svim našim željama građana kroz dakle investicije i sve aktivnosti koje planiramo ostvariti u ovoj godini. Ima jako puno projekata investicija, dakle i ponovno asfaltiranja, dakle u nekoliko naselja, dakle u Bunjanima, u Novoselcu i još nekim drugim. Zatim imamo daljnja ulaganja u dječja igrališta, u sportsku infrastrukturu, imamo nekoliko uređenja društvenih i vatrogasnih domova, zatim komunalni zahvati, održavanje mreže, dakle i po pitanju plinovoda i vodovoda i kanalizacije. Nemamo toliko vremena da sad idem nabrajati sve te investicije, ali u svakom slučaju planovi su ambiciozni, nisu nerealni i realizacija istih će zapravo ovisiti koliko ćemo i mi biti prepoznati na temelju svih ovih javnih poziva, odnosno tijela koje raspisuju natječaje i javne pozive, koliko će oni biti skloni nama prepoznati naše projekte, o tome će ovisiti zapravo dinamika realizacija istih. Ja kažem da je uvijek bolje planirati malo više, ne nerealno, malo više, jer jednostavno ako hoćete realizirati određeni projekt, onda on kao takav mora biti u temeljnom aktu, dokumentu, a to je proračun sa svim onim svojim razvojnim programima i dokumenta koji ih prate. Isto tako moram spomenuti, osim komunalne infrastrukture i svih ovih zahvata projekata, da i dalje u segmentu, dakle, i kulture imamo već predviđeno jako puno i predstava ove godine za naše građane, sportskih manifestacija, koncerata, nešto ćemo i najaviti, vjerujem, krajem emisije. Tako da taj, ja ću reći, društveni život u općini Križ u zadnjih nekoliko godina ima ne samo kontinuitet, već nekakvu uzlaznu putanju. Vjerujem da, dakle, u ovim vremenima građanima je bitno da na neki način su zastupljene i takve vrste manifestacija i aktivnosti, pored ovih svih investicija koje sam nabrojao. Daljnja ulaganja u poljoprivredu s kojim imamo velike planove, ipak smo mi dio ruralnog kraja i kao takvoga mislimo razvijati. Puno projektne i tehničke dokumentacije, odnosno troškovnika, koje nam također omogućavaju određene zahvate u suradnji sa Hrvatskim vodama i vodoopskrbom i odvodnjom Zagrebačke županije, digitalizacija, informatizacija koja nas čeka ove godine, ne samo kao zakonska obveza, već i omogućavanje građanima i transparentnije viđenje proračuna i na neki način olakšavanje ove administracije, s obzirom da smo
sustav takav kakav jesmo, lokalna samouprava i država u cjelini. Tako da evo, planova je doista puno i vjerujem da ćemo raditi kao što smo radili do sada, će većina toga biti realizirana. I upravo ste nekoliko godina za redom izvrsni što se tiče istraživanja transparentnosti proračuna. Da, evo to je na neki način pohvala i doprinos mojih stručnih službi, prije svega odsjeka za financije, komunalno gospodarstvo. Ljudi koji rade u općini Križ rade već dugi niz godina, definitivno imaju iskustvo, to je uzroka posljedica, ovo sami što ste konstatirali, a to je da mi već dugi niz godina smo dakle ocijenjeni kao transparentna, jedna od najtransparentnijih lokalnih samouprava i to mi je posebno drago. Moramo se osvrnuti dakle na prvu ovogodišnju sjednicu općinskog vijeća. Naime, tamo ste na aktualnom satu donijeli odluku o davanju reciklažnog dvorišta za upravljanje drugom trgovačkom društvu. Kako je došlo do toga i zašto? Dakle, mi imamo trgovačko društvo u suvlasništvu zajedno sa gradom Ivanićem i općinom Kloštar Ivanić, Ivakop d.o.o. Tvrtka za koju se također možemo slobodno pohvaliti da je jedna od vodećih u Zagrebačkoj županiji, ali na nivou Hrvatske po standardu zbrinjavanja otpada, recikliranja i tako dalje, svih investicija u tom segmentu. Dakle, mi na neki način pratimo trendove, ne samo ono što nam nameću uredbe i zakoni, već i ono kako mi smatramo da bi taj segment trebao biti pokriven. Isto tako, dakle, zakonska uredba koja je donešena krajem prošle godine nam nameće da mi svoje reciklažno dvorište povjerimo tom trgovačkom društvu. Mi smo prije toga trgovačko društvo koje smo sami financirali uz pomoć Fonda za zaštitu okoliša i koje je realizirano, čini mi se, tamo na 2015. godine, smo dakle sami ustrojili, sami pokrenuli. Ovo je čisto zakonska odredba gdje mi to reciklažno dvorište dakle povjeravamo našem trgovačkom društvu. U suštini ono što je bitno za građane je da bi to reciklažno dvorište trebalo raditi istom dinamikom. Tako da, evo, to je u suštini to. Moramo se osvrnuti na rad za opće dobro koje ste pokrenuli zapravo prošle godine, pa sad kad pogledate kroz godinu dana, kakav je bio odaziv i možda kakve su reakcije građana? Rad za opće dobro je u partnerstvu sa Centrom za socijalnu skrb iz Ivanić-grada, gdje zapravo na neki način većina jedinica lokalne samouprave zazire, iako je to u jednu ruku i zakonska obveza gdje bi jedinice lokalne samouprave za sve one subvencije koje daje u socijali trebala ustrojiti jedan ovakav oblik dakle suradnje, ako to mogu tako nazvati, ili bolje rečeno programa. Radi se o tome da ljudi koji ostvaruju pravo na jednokratne novčane pomoći i na zajamčenu minimalnu naknadu bi trebali jedan fond vremena, odnosno sati, izdvojiti dakle za rad za opće dobro. To su poslovi koji se odnose dakle na jednostavnu vrstu poslova, to nisu poslovi koji zahtijevaju zaštitu na radu. Dakle, ovdje se sigurno ne radi o iskorištavanju građana u socijalnoj potrebi, već jednostavno jedan dio ljudi ima dva cilja. Jedan dio da pomognete ljudima da one sredstva koje je bila u pitanju 500 kuna ili 2000 kuna, da jednostavno neki manji fond sati odrade za lokalnu zajednicu, za neke jednostavne poslove. Drugo, ono što i Centar za socijalnu skrb kaže i Zavod za zapošljavanje koje sam zaboravio, dakle, a to je da ih uključimo aktivno u lokalnu zajednicu, na neki način potaknemo ili motiviramo da i oni danas, sutra se zaposle negdje, a osim toga to ima još jednu dodanu vrijednost ili dodatnu nama povratnu informaciju. Možda jedna od tih osoba koja će se odazvati na rad za opće dobro će dakle biti danas sutra i prepoznata kao osoba koju možemo zaposliti u našem komunalnom društvu ili negdje drugdje. I eto, što se tiče odaziva, on je solidan. Ja sam rekao na početku, već sad 6 godina koliko je iza mene na čelu općine Križ, da ćemo mi i uštediti na toj stavci u proračunu. Prije svega zato što jedan dio ljudi koristi jednokratne novčane pomoći, koji su zapravo ljudi koji su fizički aktivni u smislu da mogu raditi negdje, imaju prilike, ali se nažalost ne odazivaju. To bi s drugim riječima značilo dakle, da im mi omogućavamo da odrade nešto dobro i korisno i za sebe i za lokalnu zajednicu, ali uvijek je postotak i statistika takva da jedan dio to ne prihvaća i da se ne odaziva na takvu vrstu poslova i rada. Ali za sad smo zadovoljni, dakle, radi se o poslovima od sadnje cvijeća, od pometanja i tako dalje. Znači, stvarno zaista jednostavni poslovi
koji bi trebali kroz taj rad za opće dobro, dakle, činiti i dobro za lokalnu zajednicu. Na koji način mislite potaknuti poduzetništvo u općini Križ? Mi smo u proračunu prošle godine, hvala na pitanju, dakle, predvidjeli jednu novu stavku, a to je subvencije za start-up društva. To znači da smo u proračunu predvidjeli stavku od nekoliko desetaka tisuća kuna za poticanje poduzetništva i gospodarstva, odnosno sva ona trgovačka društva, dakle, bilo da se radi o jednostavnim DO-ima ili obrtima koji se osnuju na području općine Križ, imaju mogućnost ostvariti subvenciju u iznosu 2, 3, 5 tisuća kuna. To im olakšava početak na neki način poslovanja, a ujedno ima taj efekat gdje potičemo malo i srednje poduzetništvo, jer nijedna firma koja se ne osnuje na početku nije velika tvrtka. Tako da je to neki zamašnjak, kao što se popularno kaže, njima da krenu u poduzetništvo, da se odvaže. I evo, već imamo 2 tvrtke u najavi koje bi trebali zaposliti 2, 3 osobe i odrađivati određenu vrstu djelatnosti. Čak tim tvrtkama mi je drago jer uvijek potičemo ono što je lokalno na neki način, jer je to novac koji ostaje kod nas. Dakle, smo već načelno čak i dogovorili da one sitne poslove koji se mogu odraditi, a koji nisu u obvezi javne nabave i natječaja, dakle, će imati koristi od same općine gdje će moći odraditi određene vrste sličnih radova. Što se tiče mladih, ima tu puno ulaganja. Darivate djecu, stipendirate studente, ali tu je ulaganje u sportsku infrastrukturu. To je zapravo jedan od većih projekata. Rekla bi možda najviše zapravo odjeka javnosti i medija imao, pa recite nam zašto ste se odlučili upravo ulagati toliko u sportsku infrastrukturu. Dakle, sad ste obuhvatili više stavaka, ja ću krenuti redom, a to je dakle da što se tiče ovih potpora, ajmo krenuti od sporta. Sport ima veliku tradiciju općine Križ, dakle 8 udruga koje čine zajednicu sportskih udruga, preko 600 registriranih sportaša, to su neke brojke koje govore same za sebe, 8 različitih sportova, što individualno, što momčadskih, i kao tako, dakle, zajednica sportskih udruga i sport općenito ima veliku tradiciju na području općine Križ. Neki klubovi slavili su prošle godine i 90 godina postojanja, 50 i tako dalje. I na neki način, dakle, iz proračuna mi izdvajamo gotovo $500.000 kuna direktnih novčanih donacija tim udrugama o sportu za provođenje svojih aktivnosti, ali to ujedno vezuje, dakle, i ulaganje sredstava u sportsku infrastrukturu. Dakle, jedno su tekuće donacije koje su njima nužne za pokrivanje određenih troškova tijekom natjecateljske sezone, nazovimo to tako, a drugo ulaganje u tu sportsku infrastrukturu. Unazad nekoliko godina u sportski park, konkretno u Križu, koje je neko centralno mjesto i za one koje se aktivno bave i rekreativno sportom, je uloženo nešto malo manje od $1 milijun kuna, što su značajna sredstva, dakle, od tribina, od umjetne trave na starom asfaltnom igralištu. Evo, prošle godine smo ugradili akril podlogu na drugo igralište, dakle, rasvjeta na pomoćnom igralištu, odbojkaško igralište, još jedno ide i ove godine. Uređenje objekta na sportskom parku koji je zaista velik, smo sad odradili i fasadu i krovište. Dakle, to su značajna ulaganja, ali zapravo tu puno nemam potrebe govoriti. Rekao sam na početku podatke koliko je aktivnih sportaša i samo ću zaključno na tu temu reći da je meni veliko zadovoljstvo kada prođem kraj sportskog parka i bilo koje sportske infrastrukture, kada vidite tu masovnost, od onih najnižih do najvećih, onda je to najveće zadovoljstvo i motiv da ulažemo u sportsku infrastrukturu i dalje. To je što se tiče toga. Spomenuli ste mlade. Općina Križ ima dugi niz godina potrebu, dakle, ulagati i omogućavati ne samo i studentima i srednjoškolcima i osnovnoškolcima, već na neki način i direktno njihovim roditeljima što se tiče rasterećenja njihovog kućnog budžeta. Kada govorimo, tu moramo spomenuti nekoliko stvari. Tu su stipendije, dakle, koje 21 stipendija za srednjoškolca, 500 za 1000 kuna za studente. Zatim 75% mjesečne karte subvencioniramo za putovanje na fakultet i tako dalje. Tu su, dakle, suradnja sa našom osnovnom školom koja nije naš proračunski korisnik i, dakle, županija je vlasnik škole, ali, dakle, tu svake godine izdvajamo, evo sad smo pokrenuli projekt prošle godine i produljenog boravka, dakle, za djecu 1. i 2. razreda, nabavke opreme i opremanje učionica,
Također za djecu slabog socijalnog statusa sufinanciramo i prehranu, sufinanciramo školsku sportsku dvoranu za zajednicu sportskih udruga i tako dalje i tako dalje. To su dakle velika sredstva, ako sam dobro zapamtio, dakle negdje 600 do 700 tisuća kuna općina Križ izdvaja što za studente, što za srednjoškolsko i osnovno obrazovanje. Tako da evo, to su stvari gdje mi procjenjujemo da moramo participirati. One su dio lokalne zajednice, znači 700 tisuća kuna za školu, 3,4 milijuna kuna za predškolski odgoj za vrtić i eto, mislim da su to brojke koje govore za sebe. Općina Križ ima već tradicionalne manifestacije koje svi rado dolaze posjetiti, pa možemo se, evo, kao što ste sami rekli, na kraju emisije osvrnuti na njih. Koji su planovi ove godine i koje su zapravo nadolazeće manifestacije? Da, sad već tradicionalno smo pokrenuli uz one tradicionalne dugi niz godina koje postoje, lipanjske susrete i Badalićeve dane, prije svega na neki način vis-a-vis naših znamenitih ličnosti Josipa Badalića i Milke Trnine. Prije nekoliko godina smo pokrenuli, pokušavajući na neki način osluškivati bit u trendu, kao što to i drugi rade, smo pokrenuli dakle dvije manifestacije. Jedan je Lidl Cross Hill Run, utrka na 5 i 10 km, druga je Krigl Fest, dakle manifestacija sa kraft pivama i već sad 3. godina će biti Krigl Festa, Cross Hill Run je 4. godina, odaziv je jako dobar. Na Cross Hill Run dolazi oko 200-tinjak trkača u prosjeku, a i ako tu zbrojimo dakle sve one putnike, namjernike koji dolaze zajedno sa trkačima plus lokalno stanovništvo, imamo u tom danu između 400 i 500 ljudi u centru Križa, što je veliki događaj. I prošle godine smo napravili iskorak na način dakle da je po prvi puta u općinu Križ došli su trkači iz 6 zemalja, odnosno 3 kontinenta. Nijedna manifestacija prije toga u povijesti općine Križ nije polučila takve rezultate, što nam je na neki način motiv i zaključak da i dalje organiziramo jednu ovakvu manifestaciju. Krigl Fest u suradnji sa kraft pivarima organiziramo 3. godinu, okupljamo na neki način i stanovništvo okolnih lokalnih samouprava, isto 400-500 ljudi koji dođe posjetiti manifestaciju koja je uz ugostiteljsku ponudu. Dakle, ima tu i zabave, muzike i svega. I ove godine će također biti održana. Imamo tu i doček nove godine, imamo i Dane Križa, gdje imamo egzaktan podatak da na Dane Križa petak, subotu i nedjelju prođe između 4 i 5 tisuća ljudi. Što je također nekakav uzlazni trend i pokazatelj na neki način da radimo dobro. Ove godine, ako možemo izdvojiti nešto uz ove tradicionalne Badalićeve dane ili lipanjske susrete koje više manifestacija lokalnog karaktera, ću reći dakle da evo, imamo gostovanje Brune Šimleše povodom Međunarodnog dana žena, točniji datum je 6.3. u našoj galeriji u Križu. Cross Hill Run koji sam rekao bi trebao biti održan 16.5. Krigl Fest 23.5. TBF, nastup grupe TBF 4.7. najvjerojatnije na našem pomoćnom igralištu ili nekoj drugoj lokaciji. I Dani općine Križ koji će se ove godine održati od 28. do 30.8. uz gostovanje u petak Maje Šuput i u subotu grupe Psihomoda Pop. I naravno krajem godine tradicionalno već sad će biti i doček nove godine i tako dalje, božićni koncert Milke Trnine u Vezišću. Evo, to su neke okosnice i manifestacije za koje smatramo da su dobre za naš kraj. Gospodine Magdić, hvala vam puno na razgovoru. Hvala vama. Poštovani gledatelji, došli smo do samog kraja emisije. S vama smo ponovno u istom terminu u četvrtak. A do tada srdečan pozdrav.